Tekstu, mi smo danas uoči ove svečane akademije koja će biti na Klisu imali susret, ovdje je stranački susret sa gradskom organizacijom HDZ-a Splita, sa svim našim članicama i članovima koji su i u županijskoj organizaciji i iskoristili smo ovu prigodu da obavimo jedan sjajan i ugodan razgovor i predstavljanje našeg kandidata za gradonačelnika Splita, profesora doktora Zorana Đogaša, koji je kao nadstranački kandidat prihvatio suradnju sa Hrvatskom demokratskom zajednicom kao najjačom političkom strankom i u Hrvatskoj, i u županiji, i naravno i u gradu Splitu, i kani zajedno s nama pobijediti na ovim izborima u Splitu koji će se održati za otprilike 2 mjeseca. Smatram da oni koji su nepotrebno organizirali izbore i odveli Splićanke i Splićane na izbore koji se događaju sada samo godinu dana nakon što praktički nemaju nikakvih postignuća i rezultata, trebaju odgovarati za to. Dakle, mi smo u izbornim ciklusima svake 4 godine, onaj ko dobije povjerenje i pritom ima stabilnu većinu, treba odraditi posao, a ne provocirati izbore nepotrebne svako malo. S te strane, program Zorana Đogaša i HDZ-a u Splitu i svih onih koji će ga podržati ponudit će rješenja, ponudit će boljitak, ponudit će razvoj, ponudit će rješavanje svih onih pitanja koja znače kvalitetni život Splićanki i Splićana. I upravo stoga drago mi je da je Zoran kazao da je njemu Split prvi i jedini i upravo sa takvim motivom ide u ove izbore, a naravno da će ga gradska organizacija HDZ, ali vjerujem i većina Splićanki i Splićana, podržati u tom izbornom izazovu koji slijedi za 2 mjeseca. Hvala. Možda jedno komentirate ankete prema kojima građani ponovo daju zapravo svoju prednost ili svoj glas, svoju podršku sad već bivšem gradonačelniku? Pa gledajte, to su ankete u varijanti gdje Zoran, ja mislim, sve skupa nastupio 10 minuta u eteru, ima 23%. Kad neko nastupi 10 minuta i nije se do sad bavio politikom, ima 23%, to znači da je njegov potencijal za rast ogroman i da će sljedećih 2 mjeseca Splićanke i Splićani, oni koji ga već ne znaju, a oni koji ga znaju ga izrazito cijene i podržavaju, ga upoznati. Ja sam siguran da će se taj broj značajno promijeniti u korist Zorana Đogaša i da će on pobijediti na ovim izborima. Mislim da je to sasvim jasno, jer neko ko bez veze organizira izbore, mislim da za to treba na određeni način i politički odgovarati.